Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi svima vama preporučiti, ukoliko imate neko od bolesti gušterače, možda imate nešto što se naziva akutni pankreatitis, možda nekakve druge vrste oboljenja, i danas ću vam govoriti kako ćete to zapravo pokušati liječiti. Specijalno govorimo o akutnom pankreatitisu koji je puno jednostavniji za liječenje, nažalost, kronični pankreatitis je praktično neizlječiv. Puno puta sam na ovom kanalu pričao što je gušterača, koji su simptomi, uzroci i slično ovih vrsta oboljenja. Molim vas, ove videozapise protražite na mome kanalu, a danas ćemo svima vama, drage volje, dati najbolje prirodne oblike liječenja problema sa samom gušteračom. Na prvom mjestu vam moram apsolutno reći da morate one najgore situacije iz prehrane izbaciti iz vaše svakodnevne upotrebe. Dakle, to vam apsolutno mora biti prioritet. Konzumacija alkohola je jedna od najgorih situacija vezanih za probleme sa gušteračom. Alkohol se mora potpunosti izbaciti, isto tako i pušenje. Nažalost, jako malo mi smijete konzumirati uopće kofeina, jer je on isto tako prirodni stimulans potencijalnih kasnije problema sa samom gušteračom. Na tome jako morate voditi računa. I svakodnevne prehrane ćete mi izbaciti rafinirane, prerađene šećere, sve na bazi bijelog brašna, bijele riže, bijele tjestenine. Morate mi razmišljati da prerađene mesne proizvode iz te perspektive isto morate konzumirati u jako malim količinama. Specijalno masne proizvode, ajde molim vas, nezdrave masnoće, kao što su suncokretovo ulje, repičino ulje, imate jako puno nezdravih masnoća u svinjetini, u možda govedini, možda u bilo kojem drugom vrstu mesa, specijalno prerađenih mesa, morate mi apsolutno izbaciti iz prehrane. Moramo drastično smanjiti i eliminirati te masne kiseline i moramo ukloniti sve sumnjive alergene u hrani, uključujući mliječne proizvode, soju, pšenicu, kukuruz, konzervante i kemijske aditive u samoj hrani. Određeni broj osoba, potencijal svega toga se pogoršava kad konzumirate upravo ovakve problematične stvari. Nažalost, mi nikad nemamo problema kad mi konzumiramo organske proizvode, recimo od mesa. I vi ako jedete govedinu koja je hranjena, ajmo tako reći, to govedo sa travom i sa sjenom, i kada je ona u preradi nije ništa ekstra dodavano u smislu nekakve proizvodnje, onda mi nemamo problema. Međutim, to nam je minimalna šansa, tako se isto govori sa mliječnim proizvodima. Jer i životinje koje se hrane kasnije za upotrebu, i mlijeko i mliječni proizvodi, nažalost, imaju izuzetnu količinu umjetnih bojila, konzervana sa određenih dodataka koji značajno negativno škode organizmu, a isto tako škode naravno našoj gušterači. Apsolutno moramo izbaciti konzumaciju pržene hrane, roštiljane hrane, rekao sam, suncokretovo ulje, repičino ulje, majoneze, margarini, brza hrana, sokovi razno raznih vrsta, grickalice i puno toga, već sam o tome pričao na mom kanalu, moramo apsolutno izbaciti. Ono što želimo zapravo jesti, usredotočite se na male obroke sa niskim udjelom masti koje naglašavaju svježe povrće, svježe voće, nemasne proteine i cjelovite žitarice koje na kraju krajeva nama značajno pomažu. Dakle, želimo nemasne stvari uvoditi u svoju svakodnevnu prehranu, jer one masnoće, i puno puta se dogodi da ljudi imaju akutni pankreatitis nakon težeg masnog obroka i dobiju sve one karakteristične simptome. U svoju svakodnevnu prehranu uvedite zdrave masnoće iz ekstra djevičanskog kokosovog ulja, ekstra djevičanskog maslinovog ulja, avokado ulje, bademovo ulje, ulje recimo od grožđa, ulje od oraha, jer vam je super zdravo i želimo ih svaki dan konzumirati. Sjemenke, orašasti plodovi, sjemenke suncokreta, sjemenke lana, sjemenke sezama, bademi, orasi, pistacije, brazilski orašići, indijski orašići su nam jako zdravi, jedite ih na dnevnoj bazi onoliko koliko vam stane u dlan jedne šake. U apsolutno svoju svakodnevnu prehranu morate redovito unositi omega 3 masne kiseline. Njih ćete mi konzumirati iz pravilne ribe, specijalno divlja uljovljena riba. Barem dva puta tjedno jedete ribu kao obrok, enormno je zdrava, specijalno divlje ulovljena riba. Losos, sardina, skuša, haringa i toga tipa ribe su nam jako, jako zdrave i želimo ih konzumirati. Ukoliko naravno to nismo u mogućnosti, onda koristimo dodatke prehrani na bazi omega 3 masnih kiselina, kao što su recimo riblje ulje ili ulje jetre bakalara. Značajno nam djeluje protuoksidativno, odnosno
djeluje uništavanje onih oksidacijskog stresa u našem organizmu i njih želimo u svom tijelu itekako konzumirati. Apsolutno, uživajte u hrani bogatu sa željezom, kao što je spirulina, organska goveđa jetra hranjena travom, leća, pa čak i tamna čokolada. Dodajte više hrane bogate antioksidansima, kao što su trešnje, borovnice, rajčice i paprike, što su nama jako bitni za reći. I još nekoliko situacija. Mi ako mislimo bilo šta u organizmu riješiti i rješavati, moramo adekvatno i redovito unositi dodatke prehrane. Nažalost, nama nema druge opcije, jer mi puno puta iz ove loše prehrane ne unosimo ni blizu onu količinu nutrijenata koju bi trebali. Zato ću vam preporučiti, kad god možete, kupite mi najkvalitetnije dodatke prehrane koje se nazivaju multivitamini. Dakle, odite na internet, ukucajte multivitamini, imate ih na mom kanalu jako dobrih firmi u svijetu koje proizvode prirodne dodatke prehrani od 100% organskih proizvoda. I onda ako imate potencijal ili imate problema sa gušterećom, želite redovito konzumirati super prirodne dodatke koji se nazivaju multivitamini. A šta znači multivitamini? To znači da u jednoj tableti ćete biti pokriveni sa onim svim bitnim mineralima i vitaminima, da ih ne morate kupovati posebno. Iz te perspektive govorimo specijalno o vitaminu A, C, D i K koji značajno pomažu u intervenciji protiv raka gušterače. Moramo razmišljati o tome da definitivno konzumiramo redovito nešto što vam se nazivaju probiotici. Ajde, molim vas. Probiotikama imate jako puno u acidofilu, kefiru, jogurt sa oznakom LGG, fermentirano kiselo povrće, kao što su kiseli kupus, kiseli krastavci, kisela paprika, ne znam, masline, šta god, ona zimnica vam je krcata sa probioticima, njih redovito grickajte svaki dan, ili ako niste to u stanju, imate dodatke prehrani koji dakle, donose probiotici. Probiotici značajno poboljšavaju naš imunitet, super su nam zdravi za našu gušterađu. Još nekoliko preporuka. Ajde, molim vas, postoji nešto što vam se nazivaju reishi gljive. Enormno su vam zdrave. Specijalno za organizam govorim vam danas o gušterači. Reishi gljive kao takve možete naći u raznim formama, u tinkturama, u čajevima, u prahu ili kako god. Odite u dućan zdrave hrane, kupite mi dakle reishi gljive, super su za našu gušteraču. Redovito mi konzumirajte specijalno ujutro i na tašte nešto što se naziva matcha zeleni čaj. Super nam je zdrav za organizam, pomoći nam i naše gušterače. I još ću vam nešto preporučiti, postoji nešto što se naziva rodiola, ova moćna adaptogena biljka za koju se pokazalo da pojačava energiju i pojačava snagu mozga, također poboljšava funkciju bubrega i oštećenja same gušterače, što nam je iznimno bitno. Radiola pronađite u dućanima zdrave hrane. Evo, ovo su vam moji svi moje preporuke za sve vas, ukoliko imate mi bolest u gušterači, ukoliko je želite adekvatno i pravilno liječiti, ovo ćete uzimati, konzumirati i dat ćete šansu svome organizmu da on dođe na kraju krajeva sebi. Svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite ovakve i slične zdravstvene informacije primati svaki dan, koji će poboljšati i prevenirati vaše zdravlje i potencijalne bolesti, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na moj kanal i ovakve i slične videozapise ćete upravo primati svaki dan. Hvala što me pratite, do druge teme, lijep i ugodan pozdrav! Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima. I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta. Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban dakle, napraviti za sve moje drage pacijente. Ja vam preko 23 godine radim sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura Centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija, rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških,
patoloških, neuroloških, degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u dakle, fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura centar programi, dakle liječenja u mojoj ordinaciji? I ovaj koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, dakle prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koja god da vas na kraju krajeva muči, imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje. I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, dakle implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite, imate volju doći kod mene u ordinaciju za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vaše bolest ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi dakle bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava i to je ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene će imati mogućnost dakle, krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti kojim ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije. Vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, eto, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno, posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili Whatsappa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenje.